Ime mi je Zlatibor. U šumi sam noć i dan. Mnogi tajni držim ključ, poznat mi je svaki kut. Danas ću vam ispričati jednu tužnu priču o ptici kako više niko neće sresti. Ovo je priča o ptici koja se zove Plamena, koja kad je noć letjela niko ne bi pomislio da to leti ptica, već kakva mala zvijezda koja se odsula s neba. Plamena je uvijek letjela sama i zato nije bila srećna. Nije znala gdje se rodila, odakle je, da li ima još ptica kao što je ona. Tražila je odgovore na ova pitanja. Letjela je i tražila, uzalud. A onda je počelo strašno nevrijeme. Pođite za mnom, pomoći ću vam, osvjetljavat ću vam put i izvest vas odavde. Tako je započeo smrtonosni let velikog ptičjeg jata kroz guste jablake, u neizvjesnost. Plamena je jurila naprijed poput zapaljene buknje, osvjetljavala je put. Bila je ponosna i zadovoljna što ima vatreno perje. Samo da izdrži, da joj ne ponestane snage, jer bi to bio kraj za sve. Koliko je trajao taj let, niko ne bi mogao reći tačno. A onda najednom Plamena usklikla. Sunce, spašeni smo. Bili su to posljednji atomi snage. Krila su joj klonila. Pala je na zemlju i nije se više podigla. To je bio veliki, neobičan i tužan pogreb. Plamena je konačno stekla prijatelja.